koji način će se priključiti korisnici koji imaju uvjete na priključenje na sustav odvodnje, trebaju li kakvu suglasnost, dozvolu? Pa što se tiče priključenja, dakle, pravo na priključak u dvorištu imaju svi korisnici na čijem području se sad trenutno radi u sklopu ovog projekta. Dakle, da to malo pobliže objasnim, dakle, u svakoj ulici u kojoj se sad radi kanalizacija, dakle, svi ti stanovnici imaju pravo na priključak odvodnje, naravno, ko ima priključak vode, to je uvjet, znači da se dobije priključak kanalizacije. Dakle, ne rade se izvodi na prazne parcele ili ako će neko eventualno u budućnosti nešto graditi. Dakle, to nije prihvatljiv trošak za EU financiranje, nego isključivo korisnici koji žive, obitavaju na tom području i imaju uslugu vode. Dakle, svi oni će dobiti u sklopu ovog projekta priključak. Dakle, položaj tog priključka određuju sami korisnici u dogovoru sa izvođačem radova. Dakle, izvođač radova kad krene u neku ulicu sa izgradnjom, on kontaktira sve stanovnike u toj ulici, dogovore se za lokaciju priključnog okna, sastavi se jedan zapisnik, odnosno jedna izjava gdje je korisnik suglasan sa lokacijom tog šahta, pristaje na sve uvjete, odnosno da se nakon izgradnje i dobivanja uporabne dozvole da se krene sa naplatom vodnih usluga. Prije same naplate, dakle kad bude gotova izgradnja, Vodoopskrba i odvodnja će poslati jedan dopis svim korisnicima koji su dobili priključak na odvodnju i dat ćemo jedan primjeren rok od cirka mjesec dana da prilagode svoje interne instalacije, odnosno da se spoje na taj priključak. Priključno okno, kako bi mogli početi koristiti uslugu, dakle bit će jedan grace period od cirka mjesec dana. Ali evo, i ovim putem bih zamolio građane da to ne rade prije nego dobiju obavijest od Vodoopskrbe i odvodnje, jer će nam prouzročiti druge probleme, odnosno izvođač ako mora još nešto raditi u tim cijevima, onda nije baš zgodno da neko upušta svoje otpadne vode prije nego dobije službenu obavijest. I evo još jedno aktualno pitanje, kakvo je stanje sa saniranjem divljih odlagališta? Smanjuje li se taj intenzitet odlaganja miješanog komunalnog otpada u prirodu? Apsolutno. Mislim, to je vidljivo tijekom godina da je tih divljih deponija, takozvanih, manje. Još uvijek postoje i postojat će vrlo vjerojatno još dugo. Ali u svakom slučaju je to puno manje nego prije, ne znam, otprilike 10-15 godina, dok još nije bio uveden ovakav sustav gospodarenja otpadom kakav je sad u Zaprešiću. I u svakom slučaju tendencija je smanjenja. Dakle, svi naši građani imaju trenutno mogućnost odlaganja svih vrsta otpada. Da li na kućnom pragu gdje može odložiti tri frakcije, a to su miješani komunalni otpad, plastika i papir, odnosno u stambenim zgradama koje su pokrivene podzemnim spremnicima, tu još imamo dvije dodatne frakcije, a to su bio otpad i staklo. Dakle, sve ostale vrste otpada se mogu odložiti na našem reciklažnom dvorištu. Mi trenutno imamo tri reciklažna dvorišta u našem sustavu, dakle jedno u gradu Zaprešiću, pored same deponije, jedno u općini Brdovec i jedno u općini Bistra. Dakle, bilo koji građanin sa kojeg god područja koje mi pokrivamo, dakle, nebitno da li je iz Marije Gorice, Luke ili grada Zaprešića, može na bilo kojem od ta tri reciklažna dvorišta odložiti svoj otpad bez naknade. Naravno, uvjet je da to bude otpad iz kućanstva, dakle ne otpad iz privrede, on se drugačije tretira nego otpad iz kućanstva. I uz jedan račun i osobnu iskaznicu može odložiti sav otpad. Tako da više nema potrebe da ljudi bacaju u prirodu razno smeće. Naravno da ima još uvijek pojedinaca koji to rade, pokušavamo se boriti protiv toga, pa evo ću samo reći za primjer, pitali ste me da li se to smanjuje. Da, smanjuje se, pa evo prije dvije godine smo mi godišnje prikupili preko 300 tona tog otpada koji je bio bačen u prirodu. Prošle godine je to bilo preko 200 tona, dakle bilo je smanjenje od gotovo 100 tona. A ove godine očekujemo još daljnji, mislimo da neće biti niti 200 tona. Dakle, ipak je tu vidljiv nekakav napredak, što je i rezultat nekakvog svijesti ljudi ovoga, koji ipak prepoznaju da je to, da je
ajmo reći, priroda je jedna ostavština koju ostavljamo našoj djeci i proradila je malo ta svijest ljudi, naravno uz mogućnost da mogu taj otpad odložiti i zbrinuti na propisan način. Spomenuli ste općinu Brdovec i tamošnje reciklažno dvorište. Oni se zbilja trude uz to što imaju reciklažno dvorište i dalje pokušavaju. Tu je akcija Hrkan, rekla bih vrlo upečatljiva, zanimljiva akcija, kako ju vi komentirate. Pa evo, nasmijao sam se odmah čim ste to spomenuli. Ja moram priznati da sam ja oduševljen sa Hrkanom. Mislim da je to bio pun pogodak. Stvarno, jedna akcija, ja bih to tako rekao, koja je izazvala reakciju ljudi, puno ljudi je o tome pričalo. I mislim da taj Hrkan najbolje opisuje svijest nekih ljudi koji bacaju taj otpad u prirodu i mislim da je to, da ima rezultata i da je to pun pogodak. Evo, ja osobno sam oduševljen. Odlično, evo za kraj vratimo se na onaj početak ovog našeg razgovora, to su ta poskupljenja. Imate li možda koji savjet za naše građane, na koji način, kako građani mogu smanjiti svoje troškove, kako za, odnosno mjesečne račune, kako za potrošnju vode, tako i za zbrinjavanje miješanog komunalnog otpada? Pa imam, naravno da. Dakle, evo ja bih za početak rekao da je, ako krenemo sa otpadom, količina otpada je odraz nekakvog standarda. Dakle, što je veći standard, to je veća količina otpada. Dakle, naravno da se tu može smanjiti. Evo, primjerice, svaki naš građanin ima mogućnost odvojeno sakupljanja plastike i papira, što nije zanemariva količina otpada u kućanstvu. Dakle, sami svi znamo da je plastika ima sve veći udio u količini otpada, tako da što više se sortira te odvojene frakcije, bit će manje miješano komunalnog otpada. Dakle, recimo, to je jedan način, naravno postoji opet i ova reciklažna dvorišta gdje se može opet zbrinuti i samim time svaki naš građanin ima mogućnost jednom tjedno odložiti miješani komunalni otpad. Što će više sortirati, to će biti manje miješano komunalnog otpada. Tako da neće biti potrebno možda svaki tjedan stavljati kantu van, nego svaki drugi ili svaki treći, ali evo, to je isključivo na našim korisnicima da odluče na koji način će sortirati otpad, odnosno smanjivati račune. Sa vodom je malo drugačija situacija, dakle naravno da postoje opet načini da se i uštedi i voda, to najviše ovisi o nama samima i o nekim našim navikama. Pa primjerice ima na našoj stranici, web stranici od vodoopskrbe i odvodnje detaljno objašnjeno na koji način se mogu uštediti voda, ali evo samo nekih par primjera. Dakle, jedan najčešći, da tako kažem, savjet je pravilna primjena vodokotlića. Dakle, tu se uz relativno malo ulaganje može uštediti nešto novaca na način da današnji vodokotlići imaju mogućnost reguliranja ispuštanja količine vode od nekakvih 6 litara do 10 litara. Dakle, nije isto da li je vodokotlić sa jednom tipkom ili dvije tipke. Ako ima dvije tipke, onda kad se stisne manja tipka ide manja količina vode. Dok recimo stari kotlići, oni čak imaju volumen od nekakvih 15 ili 18 litara. Dakle, to je puta 2 ili puta 3 količina vode svaki put kad stisnete koja iscuri. Dakle, ima tu još puno načina. Dakle, ne znam, evo mogu reći primjer, kad peremo zube ujutro ili se tuširamo ili nešto, ne treba pustiti vodu da curi, nego namočimo četkicu, operemo zube i isperemo zube. Dakle, to je još jedan način. Onda primjerice, kad se pere povrće u domaćinstvu, neko ako ima cvijeće može zalijati vodu sa tim cvijećem. Dakle, ima jako puno načina, uz malo domišljatosti da se smanje ti, barem koliko toliko ti računi. Odlično. Evo, gospodine Mikuš, hvala vam što ste došli i hvala na utrošenom vremenu. Hvala vam. Dragi gledatelji, vi ostanite uz program Televizije Zapad. Do sljedećeg puta, lijep pozdrav.